oprosti kao dobri Bog koji voliš čovjeka, jer nema čovjeka koji će živjeti, a da neće zgriješiti. Ti si jedini bez grijeha i tvoja pravda je vječna i riječ je tvoja istina. Jer si ti vaskrsenje, život i u pokoju usnuli sluvu svoji, koji ovdje postradaše i ova dva bunara, ti vješe bačeni, Hriste Bože naš, i slavu nosimo tebi sa tvojim ocem, koji nema početka i presvetom i blagom i životvornom je tvome duhu, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Slavnjejši, besramljeni, a Serafim, besnjeni, a Boga slova roču, slušaj, Bogorodicu, ti ja veličavim. Slava, tebi, Hriste Bože, nade naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova. Amin. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Otče, blagoslovi. Istiniti Bog naš koji vaskrsao iz mrtvih zastupnički molitvama svoje prečiste matere, sveti slavni, svehvalnih apostola, prepodobnih i bogonosnih otaca naši i svi sveti, neka duše slugu svoji ovdje postradali, koji su se odaske selili, da smjestio naselje pravednih u naruče Avramovom, da upokoji u vrstu među pravedne, a oblagi kao onaj koji voli čovjeka. Gospode, usnuli slugama svojim ovdje postradali me i ovaj bunar bačeni sa tvorim vječnoju pamija. Vječnaja pamija, vječnaja pamija, vječnaja pamija. Podaj, Gospode, vječni pokoj svim slugama svojim ovdje nevino postradalima i bačenima u bunare, učini im vječnu pomoć. Najstrašnijim mukama i bačeni i ova dva bunara koja mi eto ovoga danas posjećujemo, i ne samo da posjetimo onako jednostavno, već u svojim mislima moramo da se vratimo unazad, nekako sebi dočarati taj strašni i veliki događaj koji nas svakog godine potresa i svake godine mi treba da doživimo jedno posebno naše duhovno stanje. Izgovorili smo sve one molitve koje se izgovaraju za pokoj njihovi duša, da imaju mir u Carstvu Božijemu, ali eto, valjda su naši preci nisu imali dovoljno snage, nisu imali dovoljne energije da učine ono što je možda i trebalo učiniti
Mi smo u trenutku sada, da je to sve prošlost, nalazimo se u drugom vremenu, daleko drugom vremenu nego onome koji je prošlo ovih 40, 50 ili 60 godina, dakle, od strašnog događaja. Ovo je ovdje, kažemo, bunar koji je iskopan da bi ljudi koristili vodu, kao koristili vodu za život i vodu života svoga, a mi sada treba da se napajamo duhovnom energijom i snagom i da razumijemo sve ono što se ovdje dogodilo. Kada jednome čovjeku u bunar padne mačka ili nešto drugo, on joj izvadi i dalje koristi tu vodu. To, kažemo, naši preci nisu imali toliko energije i snage ujedno da spoje na neki način ova dva bunara u jedan zajedničko mjesto našeg poklanjanja, da ih učine u istom, dakle, visini, u istom rangu, u istom dostojanstvu, da ove naše drage i mile, koje mi mnogi ne sjećamo ih se, ali znamo da su slične nama, da su to naši kosti, naše mese, naša krv ovdje bačene ove bunare, da oni nisu dostojno sahranjeni onako kako je ljudski i trebalo. Kažemo, vremena su mnoga prošla, a mi ne možemo drugo ništa učiniti do sjećati se i dolazite na ovo sveto mjesto, ovo sveta mjesta, ne samo na ovo u Darezi, već i imamo i Japan, u Kunjevcu, Kusonjama, Sloboštini i mnogim drugim mjestima gdje su s najstrašnijim mukama ubijeni, mučeni i ostavljeni. I mjesta im se mnoga i ne znaju, ali naš je zadatak to da bar kroz godinu dana dođemo i da se poklonimo ovome mjestu, da se poklonimo njima, njihovim dušama i da ne služimo se drugim zakonima, to Božjim zakonima, dakle kroz molitvu i kroz sjećanje, kroz držanje u svome srcu i svome osjećanju. Eto, vidim današnjeg dana da nas ima i više, hvala Bogu, i da svake godine dolazimo dok mu snaga tjelesna i duhovna bude držala i po Božjoj promisli možemo dolaziti ovdje, pokloniti se, dakle, onima koji su postradali u mučnome, strašnom danu ovoga 4. augusta 1942. godine. Želimo da oni, naši dragi, postradali s ovoga mjesta i mjesta, da se pred prestolom Božjim, ja vjerujem da se oni pred prestolom Božjim mole za nas, da nam Bog da duhovne i tjelesne snage i energije, da možemo ispunjavati ono što Bog sam od nas traži, a i ono što traže naši dragi pomirili, postradili, mučenici, dakle, sveti, možemo reći slobodno, sveti mučenici, Devreški, sveti mučenici, Kunjevački, jer oni nisu, kao što često smo čuli, govorilo se na raznim govorima, oni su dali svoje živote, nisu oni dali svoje živote. Svoj život daje onaj koji svjesno ide u rat u boru, a oni su, njima je život oduzet, a to je još strašnije, daleko strašnije, dakle, njih je život oduzet iz kreveta, iz polja, sa njive, u poslovima i radovima, dakle, onaj događaj koji smo mi i ovdje svjesni kako se i šta dogodilo. Eto, hvala vam svima, a pokojnicima koji su ovdje, čije kosti i lovi leže pretvorene na sve načine i razbijene, polomljene, neka Bog da carstvo nebesko nek se pred prestolom Božjim mole za nas. Amen. Vječna slava.